Za sve one koji još dvoje da li se prijaviti ili ne, prijavite se na 7. kongres Hrvatskog stomatološkog društva, Hrvatskog liječničkog zbora. Vjerujte, sadržaj koji će vam biti dostupni kroz narednih mjesec i pol dana i koji ćete moći repetirano gledati, vrijedni su vašeg vremena, vrijedni su svega onoga što nam struka donosi kroz najnovije spoznaje i svakako su vrijedni za sav ovaj trud koji se uložio da bi se sve ovo organiziralo na način na koji to do sad nismo radili. 44 predavača pod okriljem Hrvatskog stomatološkog društva i stručnih društava suorganizatora vas pozivaju da s nama zajedno izdržite ovo teško vrijeme korona krize i da s novim znanjima i novim entuzijazmom krenemo u sutrašnji radni dan sa našim pacijentima. Hvala svima.